ekipa, imamo šest čet ekipa, imamo čak i dvije ženske ekipe. Dakle, Ribić, Rovišće i Kuna Kraljevac. Zatim Doljani protiv lidera i Grabik protiv Srdača Rovišće. Kad dvije dobivene se povlače, imamo dvije ženske ekipe, udruga žene Rovišće i kulturno-obitničko društvo Rovišće. Ribić, Rovišće protiv Kune Kraljevac. Oko. Dobro, sada priprema, pozao, sad!
Radnici Kuna! Sad ću hopiti sad!